čovječ 800. Čovječ 10. I gore kad se popineš, gdje sam ima... Koliko je metarika? Ne znam, gore je još veće. Ima ono ime, da? Ima ime Darka. Samo s nekim, i da možeš smiješ uvat, ti možeš slobodno odnosno na polu ljudi. Crno bijelo, jeba. Znaš ako bi ga volio? Ima li neko da umije s konjima? Ja mogu tukat, samo ne smijem da... Da li je to nečije, ko zna? Ničije, divlji. Polu divlji. Kako valja ga uvat, tipu? Kako ga uvat je? Pa neko ko umije. Baci ono konopat, ono, znaš. Nema šta zet, to bi tiš. Treba napraviti hlad, uvati ga i... Gledao si kako radi kao boji. Jo, ali zim je padne veliki snijeg možda. Kad ono znaš, malo... Možda... Ili on je injekcija da ga uspava? O jo, ono je šans sigurati, bo kako. Da ga uspava, da ga prebaciš i ono... A crno vijelo uzeti, ne, nešto volio. Ili crno, ili crno vijelo, a crno vijelo ješ, znači, minu nekad. Još bolja boja. Slavljiva ti znam, stvarno je slavljiva. Sinoj sam malo gledao, ne mogu da vjeriti, ne mogu da ono gola oni imaju. Ali nisi gledali, nema ni 5-6 igrača. Zvijezda ne igra pola ih tima, bog. Zvijezda igra skoro s najboljim timom, što? Nije, ima pola igrača, fali gleda. Ono je, što li se stvarno nije, mislim da stavljamo. Sredini trenera, nije nikak ni Sanago, nije igrao ni ona Njeguš Petrović. Pa dobro, mogu oni bez njega. Pa sa nogo i nije nešto. On je znači na sredini terena. A čekaj, onaj, jedno Živković najde šu. Jer ono je dobar. Kad je on je osvrat, kako je on? Pa? Gdje on igrao prije? U Ajax. U Ajax? Bez. Nije Zvijez nikad igrao? Nije. Nije ono što on čini se. On je dobar. Čekaj, on je crnac sa Živković. Mora da je... Majka mu je... Majka mu je crnkinja ili je... Brazilka. Brazilka? Aha. A otac? Srbin. Srbin. A nije kontra? Ili je... Ne, kontra je to prije. Moguće ovaj... To je samo naša jedna... A uzeo majkino prezime? Da su se roditelji razdavljeni. A ja... Evo... Sad je razdavljeni. Evo ih.